Poštovani i dragi prijatelji, članovi i sudionici ove konferencije, svima mir i dobro, lijep vam pozdrav uz istinsko žaljenje što neću i fizički moći biti s vama, jer upravo ta fizička i emotivna prisutnost je bit u kojoj moramo ustrajati i ostati, da nas ne bi, evo upravo, ta agenda 2030. uzela. Kao duhovnik i svećenik, a s druge strane i čovjek koji se bavi komunikacijskim djelovanjem, medijskom scenom, progovorit ću neke stvari koje nam mogu biti čisto poticaj razmišljanja na ovoj konferenciji, općenito o tome kako se u našem današnjem vremenu snalaziti i kako obuzdati ovu najezdu propagande koja je sve snažnija i suptilnija. Počet ću s onim što će nam vjerojatno mnogi pripisati da smo nekakvi teoretičari zavjere i kako smo mi ravnozemljaši. Svi oni koji tako budu govorili i mislili, smatrat ću ih velikim provokatorima i neprijateljima istine. Mi nismo nikakva teorija zavjere, mi smo zapravo teorija istine. Kaže nam Evanđelje i Božja riječ iz Svetoga Luke kako trebamo čitati znakove vremena. Dakle, ako je čitanje znakova vremena u kojem živimo nekakva teorija zavjere ili nekakva urota, u redu, ali ne. To je čitanje znakova vremena. Mi čitamo znakove vremena u kojima živimo, jer upravo nam je po Bogu darovan ovaj svijet u kojem moramo razabirati što je dobro, što je zlo, što je život, što je smrt, što je za čovjeka, što je protiv čovjeka. I kaže nam tamo Evanđelje, kako kaže, znate kad bude, ne znam ni ja, na zapadu oblak, znate da će kiša, ili ako bude južnjak, da će biti sparina, to znate. I kaže, kako znate čitati znakove neba i zemlje, a ne znate čitati i prosuđivati ono što je pravo. I što želim naglasiti u ovom nekom programu Agende 2030. koja se stavlja pred nas kao nekakav novi preustroj općenito života na zemlji. Prvo treba jasno reći da je to rat protiv čovjeka. Zašto to smatram? Zato što se zlo Satana opire onome što je najdivnije Božje stvorenje. A vrhunac stvaranja, tu se svi slažemo, dakle vrhunac stvaranja i najdivnije ono što je Bog stvorio jest čovjek i vidje da je dobro. I upravo se danas želi ratovati protiv čovjeka kao Božje institucije, hrama Duha Svetoga, jer je Bog upravo čovjeku povjerio, dajući mu slobodnu volju, dajući mu savjest i život, da sebi zemlju podloži i da je napuči. Tako da smatram da je Agenda 2030. prije svega rat protiv čovjeka kao Božjega stvorenja. Drugo, želi se čovjeka razvlastiti njegove bitnosti, rekao bih njegovog bitka, a njegov bitak je sloboda, sloboda savjesti, dakle sloboda odlučivanja, biranja između dobra i zla, ta slobodna volja koju nam je Bog dao, jer se netko drugi želi nametnuti kao mjerač granica naše slobode. I to je jako opasno. Čovjek u tom svemu postaje broj, šifra. Dakle, čovjeka se želi svesti na šifru, na broj, na znamenku. Opet se to opire onome što nam kaže Sveto pismo. Kaže Sveto pismo, imenom sam te zazvao. Dakle, mi imamo ime, mi imamo identitet, mi nismo puki brojevi ni šifre. Bog nikada nije htio čovjeka smatrati nekakvom znamenkom, nego osobom sa dostojanstvom, s odgovornošću i poštivanjem njegove slobode. Evo, i zato u tom smjeru već nas navikavaju na brojke. Sjetimo se samo
kako su nam podvaljivali, još uvijek podvaljuju, teorije ono roditelj broj 1, roditelj broj 2. Dakle, mi smo jednostavno šifra znamenka. Znamo kad čovjek gubi svoju slobodu u zatvorima, on se vodi pod brojkom, pod šifrom. Nema, dakle, svoj pravi identitet. Evo, zato je prve svega to rat protiv čovjeka. Rat protiv onoga što je bitak. Dalje, to je rat protiv Božijeg nauma da čovjek kao dar Božji ovu zemlju oplođuje i radi na njoj. Dakle, sad se želi čovjeka razvlastiti od zemlje. Bog je darovao, znamo, i Abrahamu i Lotu i njegovu potomstvu, darovao ovu zemlju kao dar, ne kao vlasništvo. Sad se netko želi zapravo pretvoriti u vlasnika ove zemlje, gdje više ne možemo imati pravo na nekakvo svoje vlasništvo, nego sve će biti kontrolirano. Znamo da ljudi koji su u Kanadi prosvjedovali usred one pandemije, blokirali su gradove, ljudi su imali na računu tisuće i tisuće dolara, ali nisu mogli kupiti ni osnovne namirnice jer su bili blokirani. To je čisto zadiranje u ljudsku slobodu i u dostojanstvo čovjeka. Dakle, i njegov vlastiti novac mu je zabranjen. Zato se ide tome da sve postane broj šifra, dakle, ide se i tome da nestaje novca u ovome pipljivom obliku i da postaje samo vidljiv na računima i u brojkama, jer te tako mogu olako kontrolirati gdje ulažeš, što kupuješ i kada će ti oni dopustiti da potrošiš za nešto što oni smatraju da je korisno. Dakle, danas se želi napraviti jedan savez između čovjeka i tehnologije takozvane. A mi opet znamo da je temeljni savez i savez između čovjeka i Boga, a ne između čovjeka i tehnologije. Mojsije je to zlatno tele kao jedan simbol tog tadašnjeg tehnološkog napretka, jer načiniti zlatno tele, isto je bila tehnologija. On je to porušio. Dakle, tu agendu građenja zlatnog teleta je porušio. I danas se tako želi od čovjeka stvoriti tehnološki proizvod. Čovjek više nije ime i prezime, čovjek više nije subjekt, on je objekt i on je stvar. On je stvar. I tome se možemo odupirati samo gandijevskim principima, tihim otporom, aktivizmom, izlaskom na ulice, dostojanstvenim prosvjedima, neodustajanjem od istine, okupljanjima, jer se ljude želi otuđiti. To je taj jedan transhumanizam, otuđen čovjek. Zato smo imali na fakultetima i školama nastave na daljinu. Ljudi su bili otuđeni, servira im se samo sadržaj bez mogućnosti za kritičko promišljanje i provjeru. Jednostavno je to servirano, moraš uzeti novo za gotovo. I tu se zapravo naše mlade želi potpuno odcijepiti od društva, od kritičke misli i pretvoriti ih u jedna bezlična bića s kojima se može olako manipulirati. S druge strane, seksualna i medijska revolucija nudi s jedne strane moralno posrnuće, a u medijskom smislu kao svima je sve dostupno, ali ne. Dostupno je, ali po pravilima onih koji će od sada propisivati što mi možemo objaviti, što ne možemo. Kao da postoji neka nadsvjetska istina. Opet se oprotivi Bogu. Jer Isus je rekao, ja sam istina. Ja sam istina. Dakle, nije faktograf istina. Ja sam istina, kaže Isus. I zato to ljudima smeta i sve moramo činiti da sve više ljude vodimo na druženja, organiziramo okrugle stolove, zajedništvo. Zato mi je žao da zbog svojih nekih teškoća ne mogu biti fizički s vama, jer je to važno i ispričavam se zbog toga. I ne dopustimo da bilo tko podvaljuje nama ili da nam lijepi nekakve etikete. Biće ono, kaže se u Svetome pismu, knjiga mudrosti, kaže, postavimo zamku pravedniku. Zašto treba postaviti zamku pravedniku? Kaže, jer se protivi našem ponašanju, predbacuje nam prijestupe protiv zakona. Dakle,
zamka se danas pravedniku postavlja i morat ćemo biti spremni iznijeti svu ovu borbu. I stati na kraj moramo ovo jednoj orkestriranoj laži koja se jako dobro hrani novcima sa svih strana. Jer budimo iskreni, kako ja mogu vjerovati da se netko kao brine da će čovječanstvo nestati, pomrijeti od klimatskih promjena ili ne znam nija globalnog zatopljenja, a s druge strane ti isti ništa ne čine da zaštite nerođenu djecu ili čak da dopuštaju ubojstvo one djece koja nisu kao po njihovim medicinskim standardima vrijedna života. Kako vjerovati? Dovoljno je to pitanje. Kako vjerovati onima koji propagiraju klimatske promjene kao nekakvu novu kvazi religiju? Vidite, to ko više ne govori nije in. To se svugdje mora spominjati, na jedan put se svugdje to priča i ti se kao brinu za opstanak čovječanstva, a s druge strane izravno ubijamo ljude. Evo, to je ta smrtonosna agenda kojoj se moramo oduprijeti svim silama i ovaj rat protiv čovjeka je zapravo rat protiv Boga, jer je čovjek Božije stvorenje, u njemu je glas savjesti, u njemu je Božji dar slobodne volje i kad nam to uzmu, zapravo čovjek više nije čovjek, nego predmet, stroj, objekt pogodan za manipulaciju. Svako vam dobro i evo, nastavimo širiti istinu i strpjeti za istinu, jer svakako nam je kroz mnoge nevolje u Kraljevstvo Božije. Pozdrav svim sudionicima i svako vam dobro.